gori, ne gori puno. Ne gori puno, dobro. Samo široko. Sireno. Ovo prema ove. Ovdje neće. Aj okolo pa ćemo ući kod njih. Nema mi ovdje pošlo. Damo pa uđeš. Aj ti pogledaj, ja ću njega na veselje. Stana 6-2, kako ćeš, stana 10. Može. Aj ovo samo ubaci kamion, draže. Znaš šta, ako on neće da gasimo, mi stojimo 10 km od grada, bez veze. Ajde donesi mlaznicu. E, donesi još jedno C i dvije mlaznice. Ona močvara je. To bi lakše da ići kuz bio pošao prvo, s lijeve strane. Kaj ti njemu?
Dobar! Okay.